Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Iz srca Europe. Nakon ljetne stanke i godišnjih odmora, javljamo se iz otvorenog studija Europskog parlamenta u Strasburu. U studiju srdačno pozdravljam hrvatsku zastupnicu u Europskom parlamentu Ivanu Maletić i novinare Elijanu Čandrlić-Glibota, glavnu urednicu Hrvatskog radija i Ivana Fišera, glavnog urednika novog portala Euroactive Croatia. Dobrodošli. Hvala, dobar dan. Nalazimo se na početku razdoblja koje će obilježiti pripreme za izbore za Europski parlament u svibnju iduće godine. Kampanja kao da je polako već počela, a time izazovi ne samo za političare, već i za medije. U Hrvatskoj rijetko koji mediji daje nešto više prostora europskim temama i radu europskih zastupnika, no osim agencije HINA odnedavno je krenuo i portal Euroactive na hrvatskom, a planove za intenzivnije praćenje europskih tema najavljuje i Hrvatski radio. Pa krenimo redom i čujemo nešto više o tome. Gospođo Maletić, nakon četverogodišnjih mandata u Europskom parlamentu, kako ocjenjujete praćenje vašeg rada u hrvatskim medijima i što očekujete od novog portala Euroactive na hrvatskom? Uglavnom, kad smo prezentirali teme koje bi mogle biti zanimljive široj javnosti, onda su bile i popraćene. Ali naravno da ima puno tema koje ne bude u startu interes javnosti, ali su važne čak jer mijenjaju određena pravila i načine rada koji mogu utjecati na svakodnevni život ljudi i koje ipak treba prezentirati malo snažnije i bolje. I mislim da je zato jako dobro da dobijemo medije koji će se kontinuirano baviti europskim temama i onda polako pokazati našim građanima zašto je zapravo važno pratiti procese u Europskoj uniji i koliko oni mogu utjecati na njihov svakodnevni život. S nama je glavni urednik Euroactiva Ivan Fišer. Što možemo kao zainteresirani čitatelji očekivati od vašeg portala? Pa znači, možemo očekivati zapravo sve što se tiče bitnih europskih tema koje na neki način mogu utjecati na život građana u Hrvatskoj. Što je iskreno sve. Znači, ključne političke odluke zapravo se već 5 godina donose za nas u Briselu i u Strasburu, i prosječan hrvatski građanin nije imao zapravo ni mjesta ni nekakvog načina doći do informacija koje nisu možda goruće, ali bi mogle direktno utjecati na njega. Znači, na poljoprivrednika, na malog poduzetnika, na pripadnike nevladinih udruga, znači, u principu većina građana nije mogla naći nešto što je specifično za njih, a što se donosi, na što će odluke donešene u Europskoj uniji utjecati na njih. Tako da naš cilj zapravo u nadolazećem periodu, prvo, podići svijest ljudima koliko su važni europski izbori, da su zastupnici naši u Europskom parlamentu naši zastupnici, da oni zastupaju naše hrvatske interese u jednoj velikoj kući naroda u kojoj je jako bitno da se nas glas čuje. Znači, nije sve jedno koga ćemo poslati, nije sve jedno koga ćemo izabrati. I da bi se ljudi trebali informirati, shvatiti šta koji od naših zastupnika nudi i na kraju krajeva donijeti nekakvu informiranu odluku, ne samo zaokruživati po onome što inače uvijek zaokružuju. Znači, ja sam lijevi, ove ću, desni sam, ove ću. Nego vidjeti šta je ko napravio u svoje 4 godine i šta obeća da će napraviti u sljedeće 4 godine. A povrh toga, znači, želim pružiti ljudima malo jasniji uvid u to šta je Europa, kako se ovdje donose odluke, kako se ovdje uopće, kako se živi u Europi, kakve su kulture drugih država članica s kojima dijelimo sad ovu zajednicu. Znači, mi smo svi jedna, ajmo reći, velika europska obitelj u ovom trenutku. Mi znamo ko smo mi, ali ne znamo ko su svi drugi. I vrijeme je da i mi shvatimo zapravo, da upoznamo naše nove susjede. Euroactive na hrvatskom u suradnji s Jutarnjim listom ima, kako vidimo i čujemo, velike ambicije. A koje su ambicije i planovi Hrvatskog radija? Pojasnit će nam glavna urednica Elijana Čandrlić-Glibota. Čemu se možemo veseliti na Hrvatskom radiju uskoro i gdje će biti naglasci o vašim novim programima i emisijama? Ma, ja moram samo mrvicu se vratiti unatrag, zato jer je Hrvatski radio možda upravo taj primjer kako javni servis treba pristupati europskim temama. Ja ću samo podsjetiti da kod nas gotovo po 20 godina ide emisija koja se zove Euroviza. Imali smo i Europski pres klub i tako. Dakle, Hrvatski radio zaista od početka našeg puta prema Europskoj uniji
pokazuje dužnu pažnju. Međutim, u naše glavne emisije koje su nama najslušanije, koje se nakon toga najviše citiraju, malo se sporije, ja bih rekla, probijaju upravo te evropske teme. To je ono što ja vidim sad kao izazov, posebno u ovoj godini koja je pred nama, koja će sigurno dominirati evropskim temama, ako ništa drugo, evropski izbori su pred vratima. S druge strane, kreće i, ja se nadam, dobra priprema vlade za predsjedanje Evropskom unijom. Tu je i Rijeka kao prijestolnica kulture. Dakle, jako puno tih evropskih stvari će se događati. Mi ćemo se naravno tome prilagoditi, pripremamo dosta toga novoga što će upravo u tim našim, kako mi to volimo reći, prime time terminima, dakle ono što je najslušanije, kroz jutro uvijek svako jutro donositi nove, najnovije informacije iz Evropske unije u jednim kratkim prihvatljivim formama. S druge strane, mislim da će se Hrvatski radio dodatno otvoriti prema našim korisnicima, prema našim slušateljima, izlaskom u prostore ili u Zagrebu ili u bilo kojem drugom gradu u Hrvatskoj. Organizirat ćemo okrugle stolove na teme koje će biti, recimo, ili prioriteti hrvatskog predsjedanja Evropskom unijom ili oko tema koje će se nametati kao glavne i oko kojih će se lomiti koplja kroz kampanju za evropske izbore. Dakle, to je otprilike to. Naravno, nastavljamo sve ove naše postojeće emisije malo dodatno osvježavati i malo inzistirati na većoj količini evropskih tema. Mislim da je to jako važno da konačno shvatimo da to više nisu vanjsko-političke emisije, da to nisu neke vanjske teme, nego da je to zaista nešto što je isto kao i ono o čemu se odlučuje u Saboru. Dakle, gotovo na istoj razini. E, tu još imamo, ja mislim, dosta posla za odraditi, ali mene veseli. Dakle, dobre vijesti od Hrvatskog radija za zainteresirane za evropske teme. Gospođo Maletić, koje su vaše želje prema medijima koji intenzivno prate ili će uskoro intenzivnije pratiti evropske teme, rad Evropskog parlamenta i vas parlamentaraca? Što je zapravo pozitivno, a gdje vidite prostora za poboljšanje? Najvažnije je, dakle, da što više surađujemo zajedno i da mi kad šaljemo te materijale da se ipak oni što detaljnije i pogledaju i da se može onda profilirati. Naravno da novinar će uvijek bolje ocijeniti kako to prezentirati javnosti, kako bolje približiti možda nekad teme koje su vrlo kompleksne javnosti, a onda i mi u svojim priopćenjima znamo to na kompliciran način reći. Ja znam da novinari nemaju dovoljno vremena udubit se onda i kad im se pošalje kompliciraniji materijal da se on najčešće izignorira, ali je možda dobro onda malo sjesti i pokušati to pronaći načine kako zapravo bolje prezentirati. Ono što je meni drago, ja imam zaista jako dobro iskustvo sa Elijanom, sa Hrvatskim radijom. Stalno su bile organizirane emisije, posebno na ove ekonomske teme, teme EU fondova. Imali smo priliku o tome govoriti, to prezentirati u javnosti i to je zaista pozitivno. Nadam se da će sad Euroaktiv naravno nastaviti sa praćanjem tih tema kao jedan novi medij koji se javlja. Ostali mediji isto tako da će se što aktivnije uključiti i da ćemo imati prilike kroz te direktne emisije u kojima se razgovara na neku temu objasniti bolje građanima o čemu je riječ, jer i ta pisana priopćenja najčešće, mislim, ljudi ako i pročitaju, teško je zaista shvatiti suštinu. Tako da, evo, mislim da je bolje taj živi razgovor i komunikacija. Evo, samo ako mogu dodati, recimo, dobar primjer je govor o stanju Evropske unije ili State of Union predsjednika komisije Junckera. Dakle, mi ćemo odmah našu emisiju u mreži prvo koja nam je apsolutno zapravo najrespektabilnija u tom smislu da doseže do najvećeg broja slušatelja posvetiti upravo tome. Dakle, ne može se reći da se ne prati u Hrvatskoj. Prati se, ali prostora za poboljšanje posebno putem mreža, evo tu će biti sigurno dobra suradnja i sa kolegama sa Euroaktiva, da dakle, i taj mlađi dio populacije putem baš tih društvenih mreža, interneta, da uspijemo napraviti taj doseg. Gospodine Fischer, kako zapravo izvještavati pozitivno o Evropskoj uniji i pomoći da za sve u Europi ipak na kraju nije krivi odgovoran samo Bruxelles i toliko kritizirana administracija Evropske unije koja brojčano nije veća od administracije jednog većeg njemačkog grada, primjerice Hamburga, već da su Evropska unija i zemlje članice zajedno odgovorne za sve dobro i sve loše što se događa u zemljama članicama? Jedino polaganom edukacijom građana.
Znači, nekakav modus operandi većine političara u Europi do sad je bio da se sve loše pripisuje Briselu, a sve dobro što dolazi iz Brisela pripisuju sebi. Što nije pomoglo ljudima da dožive Europsku uniju kao nešto bitno i nešto što im pomaže u njihovom životu. Dok u principu većina stvari koja se radi u Europskom parlamentu radi se ipak primarno sa nekakvim interesom građana na umu. Znači, svi pokušavaju zastupati interese ljudi koji su ih izabrali i pokušavaju napraviti nešto najbolje unutar zadanih okvira, jasno, koliko je moguće. A jednostavno polaganjem, znači edukacijom građana, podsjećanjem ljudi, pokazivanjem ljudi šta su oni dobili zapravo, šta njima donosi Europska unija, od najvidljivijih stvari da pređete u drugu zemlju, dobijete, jedino što dobijete je SMS da ste sad u drugoj zemlji, znači više ni po čemu ne osjetite, ni po carinskim kontrolama, ni po roamingu, to je to, to je jedan veliki teritorij. Ne? Od mogućnosti obrazovanja, od mogućnosti zapravo ulaganja u svoj posao, otvorenog cijelog tržišta, znači lakšeg pristupa izvozu, lakšeg pristupa sredstvima. Jako puno stvari koje, mogućnosti koje pruža Europska unija za sve zapravo slojeve građana i sve moguće zanimanja, ali uglavnom se ne razmišlja o tome. Tako da jedino polagan, uporni rad, mic po mic objašnjavati ljudima šta im je donijela Europska unija i šta oni moraju napraviti da bi im donijela više onoga što njima treba. Jer građani se isto moraju aktivno uključiti u politički život unije. Dakle, mogli bismo zaključiti edukacija, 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 tako, ali kao obveza i medija i naše sveučilišne zajednice i europskih zastupnika. I za kraj, gospođo Čandralić-Glibota, za dobre medije i još bolje njihove proizvode potrebni su i dobri novinari. Kako je stanje s mladim novinarima u Hrvatskoj i zašto se ne koristi dovoljno znanje i iskustvo brojnih starijih novinara koji su ostali bez posla i kako promijeniti to stanje na bolje? E sad, moram reći da Hrvatski radio nije primjer upravo ovoga. Dakle, mi imamo zaista veliki i respektabilan broj starijih kolega koji rade zaista rame uz rame s ovim mlađima. Ono što je nama problem je pomlađivanje, dakle dovođenje većeg broja mladih ljudi, ali evo sad u zadnjih godinu dana je tu je napravljen iskorak, 15-ak zaista mladih ljudi je ušlo u sustav Hrvatskog radija kao dodatno i novo osvježenje. Oni upravo imaju, ja bih rekla, čak i sreću danas, jer danas je na medijskom tržištu stanje dosta okrutno da će imati priliku imati starije mentore koji će ih voditi u tom procesu ulaska u punom smislu. Među njima ja naravno vidim i ove mlade ljude koji će krenuti upravo ovo prema praćenju i evropskih tema. To su sve mladi obrazovani ljudi koji govore po nekoliko jezika, služe se suvereno društvenim mrežama i ja mislim da nam je to ono što je budućnost u medijima. A naravno, stariji kolege imaju neka znanja koji mladi nemaju, s druge strane nedostaje im ovih znanja s kojima danas raspolažu, vještina, tehničkih da. Vještina, upravo to, s kojima mladi raspolažu. Tako da, ali vidim da kad ih se stavi u situaciju da zajedno rade na nekim temama, da je u principu to ta dobitna kombinacija. Evo čujemo zvono, poziv na plenarnu sjednicu gdje će predsjednik Europske komisije podržati svoj govor o stanju Europske unije. Gospođo Maletić, za kraj, koju europsku inicijativu toplo preporučate novinarima i građanima Hrvatske u ovom trenutku? Pa sad je naravno najvažniji europski proračun i donošenje omotnica i financiranja po različitim osnovama u državama članicama. Recimo u Republici Hrvatskoj, za Republiku Hrvatsku je trenutno prijedlog Europske komisije da se smanji kohezijska omotnica za 6%. Tome se moramo usprotiviti i evo kao članica odbora za proračun i regionalnu politiku pišem čak jedan poseban non-paper Europskoj komisiji zašto Hrvatska ne može doći i doživjeti takvo smanjenje, jer već u ovom periodu 14-20 u startu imamo manju omotnicu zbog phasing in-a kao nova država članica. Nismo prve dvije godine mogli uopće koristiti 100% sredstva, tako da još dodatno smanjenje znači nam 12% manje od nekog starta koji je bio predviđen kad smo ulazili u Europsku uniju. Naravno da upravo je to sad jako važno, da se i kroz medije i mi ovdje u parlamentu borimo za dobre pozicije
država članica, a kroz to naravno i Republike Hrvatske u novom financijskom okviru, da te tradicionalne politike koje znače temelje solidarnosti, kohezije, konvergencije za Hrvatsku je jako važno, podizanje životnog standarda ako želimo biti dio monetarne unije, u protivnom nema smisla. Dakle, da to dobro popratimo i da naši građani u konačnici mogu vidjeti što sve Europska unija potiče i pomaže i u Republici Hrvatskoj kako bi bila što razvijenija, što aktivnija, što kvalitetnija država članica. Kaže Ivana Maletić, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, i bilo je to sve u današnjoj emisiji Srce Europe iz Europskog parlamenta u Strasburu. Zahvaljujem na povjerenju i pozornosti vama, štovani gledatelji i slušatelji, i naravno gostima u studiju. A danas su to bili s nama Ivana Maletić, hrvatska eurozastupnica, i novinari Elijana Čandrlić-Glibota, glavna urednica Hrvatskog radija, i Ivan Fischer, glavni urednik novog portala Euroactive Croatia. Ja sam Alen Legović. Želim vam sve dobro i do skorog javljanja. Pratite Novo oko vas, pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe.